Formiranje korisnika objekta podrazumijeva formiranje hijerarhijskog niza. Vrsta matičnog korisnika, matični korisnik, korisnik objekta i konačno, ako postoje, formiraju se i podkorisnici jednog ili dijela objekta korisnika. Primjer. Formiranje korisnika objekta područna škola osnovne škole test iz općine test. Vrsta matičnog korisnika je općina. Matični korisnik je općina test. Korisnik je osnovna škola test. Podkorisnik objekta je područna škola test. Hijerarhijski niz je općina, općina test, osnovna škola test, područna škola test. Kliknuti na geoadministraciju. Kliknuti na matični korisnici objekta. Koristiti pretraživanje po kolonama i provjeriti da li je općina test među matičnim korisnicima. Ukoliko jeste, nastaviti sa sljedećim korakom. Kliknuti na korisnici objekata. Koristiti pretraživanje po kolonama i provjeriti da li je osnovna škola test kreirana kao korisnik objekta. Ukoliko jeste, nastaviti sa sljedećim korakom. Definisanje narednog korisnika u korisničkom nizu, a ukoliko nije, kreirati korisnika osnovna škola test na sljedeći način. Kliknuti na Kreiraj. Otvara se prozor Korisnici objekata, jedan zapis. Upisati naziv korisnika objekta, na primjer osnovna škola test. Iz padajućeg menija polja grad opština odabrati jedinicu lokalne samouprave u kojem se objekat nalazi. U dijelu hijerarhija iz padajućeg menija polja nadređeni korisnik izabrati nadređenog korisnika. U ovom primjeru općina test. Kliknuti na dugme Kreiraj da bi uspješno završili kreiranje korisnika. U dijelu korisnici objekata provjeriti da li je osnovna škola test kreirana kao korisnik. Koristiti pretraživanje po kolonama. Na isti način kreirati podkorisnika, odnosno sve korisnike u korisničkom nizu. Prilikom izbora nadređenog korisnika za područnu školu test, iz padajućeg menija izabrati prethodno kreiranog korisnika osnovna škola test, odnosno korisnički niz, općina test, osnovna škola test.